Da, u nekoliko navrata sam razgovarao sa gospodinom Tomislavom Žigmanovim, on je narodni zastupnik i predsjednik je Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Svakako da nam je važan položaj Hrvata i to je naša ustavna briga, jednako kao bez obzira gdje se Hrvati nalazili, njihov položaj i mi smo dogovorili u svakom slučaju da će Hrvatska nastojati pomoći u bilo čemu. Razgovarali smo dakle i o ovoj krizi, oni su isto tako imaju jednaku situaciju kao što imamo i mi u Hrvatskoj. Sve one oblike pomoći koju mi i do sada smo pružali, nastavit ćemo pružati, ne samo političku, nego i konkretnu materijalnu. Dakle, tu postoji i krovna institucija Hrvatsko nacionalno vijeće i sigurno da ćemo, eto, i ovih dana ćemo se naći zajedno sa gospodinom Milasom, Središnji državni ured, kako bismo vidjeli, razmotrili koji oblici pomoći koje možemo pružiti dalje, iako je ta pomoć postojana. Mi smo razmijenili, razgovarali smo o ključnim aktivnostima institucija Hrvata u Vojvodini, odnosno Srbiji, koji su na neki način isto sada su stale zbog ove situacije, ali svejedno ipak i Hrvati u Vojvodini ulažu u napore kako bi ipak se pripremali za normalan život, osnovnoškolske aktivnosti su isto tako na daljinu kao i kod nas, dakle sve je uglavnom isto, ali smo eto, bilo mu je u razgovoru jako drago da je Hrvatska tu uz njih, hrvatska vlada, tako da ćemo razmotriti sve oblike pomoći koje bi trebale biti upućene tamo u skorije vrijeme. Mi smo inače već i ranije početkom siječnja mjeseca dogovorili i posjet u Vojvodini koji je morao jasno biti, on je otpao upravo zbog ove situacije, tako da su bilo putovanja od tamo ili ovdje za sada evo, odgođena, odnosno posponirana za neko razdoblje kada to bude moguće i kada ćemo opet ići u posjetu Hrvatima u Vojvodini, odnosno Srbiji. Mene je gospodin Žigmanov isto tako informirao o svim tim promotivnim aktivnostima, dakle planu upisa nove generacije na nastavi na hrvatskom jeziku, to je jako važno. Dakle, na materinskom jeziku naša je briga upravo da im pomognemo u tim naporima kako bi bili ravnopravni građani. I sigurno da i meni kao ministru u onom trenutku kada to bude mogućnost će prvi posjet će biti isto tako i toj zemlji kako bih opet osnažio njih i dao mi podršku i sigurno da Hrvati u Vojvodini, odnosno u Srbiji jednako kao što i Srbi u Hrvatskoj trebaju uživati proporcionalno jednaka prava. Hvala vam lijepo.